Naš prvi gost danas je Siniša Hajdaš Dončić, potpredsjednik Sabora iz redova SDP-a koji nam u studio stiže ravno sa sjednice predsjedništva Sabora. Gospodine Hajdaš Dončić, čuli smo dakle da Sabor nastavlja s radom. Koji su zapravo argumenti da se u ovom trenutku ne proglašava izvanredno stanje, nego Sabor nastavlja raditi kao da se ništa ne događa? Pa parlament ili Sabor je zadnja brana liberalne demokracije i nevezano o ugrozbama, da li je to ugrozba rat, da li je to elementarna nepogoda, dakle Sabor mora nastaviti raditi. To je jednostavno jedan od prvih i temeljnih zakona, da kažem, liberalne demokracije kao nečeg što je ljudska zajednica u 20. i 21. stoljeću iznjedrila i ono što zapravo treba braniti. Dakle, to je posao saborskih zastupnika, narodnih predstavnika koji moraju odlučivati o svim bitnim stvarima. Da nam se ne dogodi ono što se događa u našem susjedstvu, dakle mislim tu na Mađarsku i Srbiju, gdje će neki koriste dakle ovu pandemiju da iskažu svoje, reći ću, nedemokratske oblike vladavine. Znači, vi smatrate, gospodine Dončić, da nije sazrelo stanje da se proglasi izvanredno stanje u koje bi onda veću ulogu imao i predsjednik države Zoran Milanović, koji se sada na neki način izuzeo iz ove krize? Onaj tko ovlada strahom, ovladat će i društvom. I upravo zbog tog postulata Sabor mora nastaviti raditi, dakle da se ne dogode neke devijacije parlamentarizma i demokracije. Što se tiče izvanrednog stanja, dakle za sada nema potrebe, jer svi zastupnici, narodni zastupnici, bez ikakvog problema mogu dolaziti čak i ovu privremenu prostoriju, dakle u staroj zgradi INA-e u Šubićevoj, i mogu obavljati svoju dužnost po nekom, da tako kažemo, dnevnom redu koji smo usvojili. Ne mislim na dnevni red o točkama, nego o dnevnom redu razmišljamo o rasporedu sjedenja i o mogućnosti prisustva broja saborskih zastupnika. No, međutim, ono što smo danas bili izvješteni od tajništva Sabora, da bi trebao Sabor nakon Uskrsa, zgrada sabornice, dakle, biti funkcionalna i trebali bi se vjerovatno nakon Uskrsa i vratiti, dakle, u sabornicu. Ona će biti puno lakše i puno bolje zbog uvjeta za rad, bit će osiguran prostor za rad saborskih zastupnika. Čuje se kritike u javnosti, pa zapravo i stručnoj javnosti i neki od ustavnih sudaca upozoravaju na to da je zapravo ova odluka o ograničavanju kretanja iz mjesta boravišta koje je donio Stožer za civilnu zaštitu zapravo prelazak ovlasti stožera, da je to odluka o kojoj je trebao odlučivati Hrvatski sabor. Kako je vaše mišljenje o tom? Slično kao i od jednog broja ili jednog dijela ustavnih sudaca, pošto, kažem, ne postoji takva ugrozba da se Sabor ne može sastajati, sve te odluke trebao donijeti zapravo Sabor dvotrećinskom većinom. Ponavljam, dakle, moramo braniti liberalnu demokraciju, moramo braniti neke normalne ljudske vrijednosti. Što to znači da ćete vi tražiti da se stavi na dnevni red Sabora i da se na neki način naknadno potvrdi ova odluka o zabrani? Mi smo počeli, dakle, razgovore sa vladajućom većinom i u jednom trenutku čak je bila i spremnost kod njih da određene zakonske prijedloge se usvoje sa dvotrećinskom većinom. Koliko sam primijetio, nažalost, vjerovatno su oni sad od toga odustali, ali mislim da je bolje i za demokraciju, bolje i za Hrvatsku da se neki zakoni donose dvotrećinskom većinom, zapravo da taj Sabor koji onda ima i taj dio koji se tiče ograničavanja nekakvih bazičnih ljudskih sloboda. Na koje zakone trenutno mislite da bi bilo nužno donijeti dvotrećinskom većinom? O izmjeni zakona o elektronskim komunikacijama, osobito o sustavu praćenja osoba koje bi trebale biti u samoizolaciji. Dakle, to je kršenje građanskih sloboda i mislim da bi taj zakon, ako će se već usvajati u Saboru, definitivno morao biti usvojen dvotrećinskom većinom, uz neke amandmane koje smo i mi kao SDP, a isto tako i drugi oporbeni klubovi podnijeli, a to je striktno ograničavanje, dakle, broja ljudi kojima se može pratiti kretnja, i ono što je najvažnije, nadzor na tom odlukom. A nadzor bi trebao, dakle, provoditi opet parlamentarni odbor, da ne bi se dogodilo neke buduće ili sadašnje zlouporabe tog zakona. Koji su to amandmani koji bi nužno trebali biti prihvaćeni da takav zakon prođe? Dakle, čuli smo i u emisiji Točka na tjedan, Robert Kopal, savjetnik premijera za nacionalnu sigurnost, govorio je o tome da će mjera biti striktno ograničena na ljude koji su u karanteni ili samoizolaciji. Međutim, to trenutno u zakonu tako ne piše. Tako ono kako piše se odnosi zapravo na sve građane. Na
sve se odnosi, dakle oni bi trebali prihvatiti, dakle, taj prvi amandman, a to je ograničenje isključivo na osobe koje se nalaze u samoizolaciji. I drugo, ono što sam i naglasio, to je pitanje nadzora provedbe te mjere. Dakle, parlamentarni odbor treba jednostavno nadzirati korištenje, dakle, te mjere. Koliko može biti parlamentarni odbor učinkovit, pogotovo u ovakvim vremenima, u kontroliranju te mjere? Pa može biti, jer gledajte, nemojmo robovati nekakvim postulatima prošlosti ili sadašnjosti. Dakle, većina stvari se može kontrolirati putem razno različitih aplikacija, da ih sad ne reklamiram. I neki parlamenti su već i sada zapravo krenuli na nekakvo online glasanje. Isto tako se rasprave mogu jednom dijelom i obavljati putem različitih videokonferencija ili nekih sličnih, da tako kažemo, ponovo tehnoloških, tehničkih mogućnosti koje su omogućene razvojem razno različitih aplikacija. Tako da je i ova kriza šansa Hrvatske za neki novi početak, jer mislim osobno da će se mnoge stvari nakon toga promijeniti i da ako ćemo biti dovoljno pod navodnicima pametni, da bi mi isto trebali iskoristiti neke mogućnosti i prilike koje nam nuđa kompletna digitalizacija društva. Vidite, sad većina i sada privatnih tvrtki koja kreće sa nekim radom od kuće ili online radom, vjerojatno će tako i nastaviti. A ako vidite i u državnoj upravi da je sada, recimo, primjer jedan HAMAG BICRO ili HBOR, ako smo već u pitanju kredita, dovoljno papir ili dva koje se mogu poslati online, a do sada je trebalo 30 i 40, vidljivo je da se to može. Dakle, tim putem treba i nastaviti. Tako da će se neke djelatnosti stvarno promijeniti, neke će propasti, ali nastaće i neke nove. Da, idemo se vratiti još samo trenutak na ovu temu zapravo funkcioniranja, pravnog funkcioniranja države u ovom trenutku. Što bi se po vama trebalo još dogoditi u ovoj krizi da se kaže sad je situacija izvanredna? Jer, naime, vidimo, Sabor zasjeda na način da samo pojedini zastupnici mogu u isto vrijeme biti u parlamentu. Mogu se mijenjati. Dakle, nitko ne sprečava da klubovi zastupnika imaju veći broj saborskih zastupnika, samo ih dvoje može biti u istom trenutku u prostoriji. Dakle, SDP može biti 20 zastupnika koji čekaju u prostorijama koje su udaljena od same prostorije u kojoj se vrši zasjedanje Sabora, koje imaju socijalnu distancu, i kad završi jedno ili dva izlaganja mogu doći druga dvojica. Dakle, to za sad na neki način funkcionira i na taj način treba nastaviti funkcionirati dok god Sabor može zasjedati. Dakle, nema potrebe za izvanrednim stanjem. 8000 zaposlenih manje i 300000 radnika na minimalcu, to je za sad skor vladinih mjera i čitave ove situacije oko koronavirusa. Radi li vlada zadovoljavajuće na toj potpori gospodarstvu u ovoj krizi? Pa ja ću reći iskreno ne. Dakle, kao što je, recimo, ovaj zdravstveni dio stožera za sada odradio situaciju više nego zadovoljavajuće, dakle, i sa objavama i sa mjerama. Dakle, našli su, da tako kažemo, neki srednji put. Možda je trebalo malo više testirati stanovnike Republike Hrvatske, ali to je možemo razgovarati nakon završetka, dakle, ove pandemije. Tako je ovaj gospodarski dio zapravo zaradio minus dvojku po meni. Dakle, oni su puno ranije trebali krenuti sa nekim drugačijim mjerama. Neke od tih mjera je i SDP predlagao. Dakle, prije svega, trebalo je napraviti jedan moratorij, dakle, za sve kreditne aranžmane i građana i poduzetnika, to jest poduzeća, ali prije svega građana, vjerovatno minimalno na 6 do 12 mjeseci. Nakon toga trebalo je krenuti sa vjerovatno direktnim plaćanjima zaposlenicima, dakle, možda čak ne i preko poduzeća, nego direktno kroz poreznu upravu i njihove OIBE, sa nekim iznosom od 4200 do 4500 kuna, koje bi pokrile onda i doprinose na plaću od strane poduzetnika, i na taj način bi se olakšalo i gospodarskom sektoru da 2-3 mjeseca preživi. Dakle, ja bih to sažeo u dvije rečenice, dakle, jednom ekspanzivnom monetarnom politikom i djelomično restriktivnom fiskalnom politikom. Što znači da ovaj dio koji se tiče HNB-a, više manje on to solidno odradio. Dakle, on je određene rizične plasmane banaka, pod navodnicima ću reći da gledateljima bude lakše pratiti, zamrzno i na taj način relaksirao bilance poslovnih banaka, tako da oni imaju dovoljno monetarnih agregata M1 i M2, dakle, za plasman poduzetništvu. Drugo, rješavao je jednu stvar, reći ću izvrsno, to je otkupio u jednom trenutku državne bondove. Na taj način je spriječio neku određenu pomutnju na tržištu vrijednosnih papira. I treće, ovdje postavljam i pitanje onih deviznih rezervi, dakle, gdje su oni dobro intervenirali držeći tečaj kune stabilnim. I tu još postoji jedan veliki prostor za stvaranje određenog fiskalnog fonda, da li izdavanjem euroobveznica, da li zaduživanjem ili čak korištenjem deviznih rezervi,
po kojima bi upravljala Hrvatska narodna banka i koji bi služio kao stabilizator za nedostatak poreznih prihoda, isto tako i za stvaranje određenog garantnog fonda. U drugom dijelu, ono što se tiče vlade, a to je fiskalna politika ili politika poreza, dakle ne možete u ovom trenutku raditi i tražiti od ljudi odgodu plaćanja poreza ako je nema nikakav prihod. Dakle, trebalo jednostavno zamrznuti, to jest ukinuti, to jest obustaviti u sljedeća 3 mjeseca plaćanje poreza, dakle svim poslovnim subjektima i građanima koji su ugroženi, dakle, koronavirusom. A sad se tek otvaraju pandorine kutije, dakle, prijevoznici, autobusni prijevoznici, ljudi koji ne mogu doći do repromaterijala u Italiji, Austriji, Sloveniji, Njemačkoj. A ja ću vas podsjetiti da je 75% robnog izvoza Republike Hrvatske upravo vezane za te države. I naravno da će poremećaj gospodarstvu biti tektonski. Svjetska banka, Europska centralna banka, vodeći ekonomisti, dakle svi najavljuju krizu koja će biti veća i dublja od one 2008. A mislim da je Vlada Republike Hrvatske sa gospodarskim mjerama zapravo se priprema ko i vlada Ive Sanadera, dakle ne priprema se. Ono što se sada najavljuje, dakle, vlada bi sutra već trebala usvojiti još jedan paket mjera, drugi krug ovih mjera za potporu gospodarstva. Navodno će te mjere ukupno biti teške 30 milijarda kuna. Spominje se, dakle, ne samo odgoda, nego i otpis dugova onim tvrtkama kojima je država zapravo zabranila da rade, kao i otpis na mjesečnoj razini onima kojima je promet i prihodi pali za 20%. Je li to nešto bolje, je li to nešto što bi SDP podržao? Pa to je definitivno bolje. Mi ćemo vidjeti sutra nakon sjednice vlade koji će biti završni format njihovih zakona koji ublažuju gospodarske i socijalne efekte krize. Ponavljam, mi smo još prije 2-3 tjedna, dakle, počeli razgovarati kroz tribine, javne okrugle stolove, a isto tako i kroz slanje 10-11 zakona upravo koji su namijenjeni građanima i gospodarstvu u saborsku proceduru, načine kako olakšati krizu. Dakle, ono na što bi trebalo još jednom staviti naglasak, ja ću podijeliti u 3 ključna faktora. Dakle, jedan je trenutno zamrzavanje svih kreditnih obveza svima koji su ugroženi, dakle, krizom, dakle, bilo da li su ostali bez posla, da li su na minimalcu ili zbog nabave ili dobave sirovina što se tiče poduzetništva ne mogu obavljati svoje ključne djelatnosti. Drugo je, imate cijeli niz malih obrta, malih poduzeća, dakle, gdje rade građani Republike Hrvatske, da li to je 1, 2, 3 zaposlene koji su morali prinudno, dakle, zatvoriti, zaključiti svoje brave i ne mogu obavljati gospodarsku aktivnost. Njima je trebalo vjerojatno direktnom subvencijom, dakle, pomoći sa 15 do 20 tisuća kuna, direktnim plaćanjem. I treće, ovo što sam naglasio, to je bez ikakvih doprinosa, bez ikakvih davanja, dakle, oslobođenje i građana i poduzetnika minimalno na 3 mjeseca, dok svi zajedno ne vidimo, jer nitko ne zna kako će to završiti, kako će zapravo imati utjecaj na svjetske robno-novčane tokove. Dakle, to su te 3 neke ključne stvari o kojima bi Vlada Republike Hrvatske trebala razmišljati. Dakle, nije sad cilj braniti nekakav državni deficit, jer mnoge pametne države, kažem, koje se stvaraju nekakve svoje zlatne kovčežiće, da li su to kroz monetarnu politiku ili ako imaju onaj primarni suficit. Dakle, upravo taj novac koriste kao rezervu za ova krizna vremena koja dolaze. Zapravo, u principu, u tom trenutku treba upotrijebiti sva sredstva da se olakša život građanima, a samim time da kažem i da robno-novčano gospodarstvo u Hrvatskoj ne strada. A novac ima više načina kako se može substituirati, već sam spominjao, i na koji način se može naći. Ali jednostavno, osobna potrošnja ne smije padati. Dakle, ovo je ključno u krizi. Ono što je Hrvatska griješila u prošlih 15 do 20 godina, dakle, kad je dolazila kriza, da se dizanjem porezne osnovice se zapravo destimulirala osobna potrošnja. Dakle, mi moramo pokušati osobnu potrošnju kao najveći doprinos bruto društvenom proizvodu. Dakle, Hrvatskoj je preko 62% doprinos osobne potrošnje, pokušati, dakle, zadržati na tom nivou, ali isto tako trebamo svi zajedno razmišljati, zato i Sabor treba i dalje nastaviti raditi, koji na koji način se Hrvatska treba resetirati. Da li je to put sad prema nekoj zelenoj industriji zbog naših nekih određenih komparativnih kvalitetnih prednosti, ali mislim da je definitivno i ovo Hrvatskoj jedna nova prilika ili šansa za početak.
Ono čemu se priča, dakle, od trenutaka kada je koronavirus na velika vrata zapravo udario u hrvatsko gospodarstvo, jesu te mjere za poduzetnike, mnogi su njima nezadovoljni, vidjet ćemo hoće li biti zadovoljniji nakon ovoga što predlaže vlada, no je zapravo jako malo mjera usmjereno direktno na građane koji su pogođeni ovim virusom, a zapravo smo svi pogođeni na neki način, nema te industrije koja nije pretrpila određenu štetu. Što sa ljudima koji su, na primjer, trebali raditi u turizmu u nekoliko mjeseci za raditi svoje godišnje primanja, a sad im je to izmaknulo. Ako sam dobro shvatila, je li prijedlog SDP-a onda da se ide sa nekakvim dohotkom prema svima pa takvima? Trebao bi biti zajamčeni dohodak koji bi trajao 2 do 3 mjeseca, dakle, gdje bi ljudi imali određenu neku sigurnost, jer država, moderna država zapravo postoje da pomaže svojim građanima. Dakle, ovdje sad nije pitanje, ponavljam još jednom, držanja mastriških kriterija, držanja nekakvog deficita, nego ovdje jednostavno borba za preživljavanje i borba da se cjelokupan robno-novčani sustav u Hrvatskoj, tako i Europskoj uniji, ne uruši. Dakle, ja sam osobno, kažem, sklon i određenim novčanim transferima, dakle, osobito prema onima koji su se ili sami zapošljavali, koji su imali takve poslovne nastane kao što ste vi spomenuli u turizmu i koji su pokušali kroz 3 do 4, 5 mjeseci zapravo kroz taj rad zaraditi da mogu raditi, dakle, cijelu godinu. Dakle, treba misliti na njih. Dakle, samo treba vidjeti koja je to minimalna razina dohotka. Dakle, ja sam tu računao, spominjao sam nekakav iznos između 4.200 i 4.500 kuna, dakle, po građanu, to je po zaposlenoj osobi, i mislim da bi na taj način ljudima se jednostavno pomoglo da iz ove krize i izađu ne toliko ranjeni, nego samo, da tako kažemo, malo ekonomski oštećeni. A nakon krize, gledajte, ljudi će živjeti, neće biti smak svijeta. Ako se bude išlo sa tim prijedlogom, odnosno SDP ide s tim prijedlogom, pretpostavljam da ste napravili nekakvu okvirnu računicu koliko bi to stajalo. Pa okvirna računica je moguće napraviti, dakle, samo uz podatke porezne uprave, da vidimo koliko je zapravo bilo tih uplatitelja poreza i po njihovom OIB-u. Ali ponavljam, dakle, sad okvirna računica, da li to iznosi 3 ili 4 milijarde kuna, postoje instrumenti na koji način se to može platiti. Dakle, to je ili izdavanje euroobveznice ili zaduživanje države ili, kažem, čak korištenje deviznih rezervi. Ali mislim da za 2 do 3 mjeseca, dok se ne vidi kako će situacija sa koronavirusom, tj. COVID-19 završiti, dakle, to je definitivno nebitno funkcioniranje jedne države. Govorili ste i o tome da je zapravo nužno zadržati osobnu potrošnju kako cijela ekonomija zapravo ne bi spala na koljena. Jeste li u tom smislu zato da se režu plaće onda u javnom sektoru? Pa javni sektor definitivno treba doživjeti neke korekcije, jer jedan dio ljudi, dakle, i ne radi, drugi dio ljudi radi od kuće i opet treba ići sa nekakvim određenim linearnim mjerama. Dakle, ne može cijeli javni sektor fasovat, da tako kažemo, smanjivanje plaća. Dakle, naravno, to sad ne mogu u ovom trenutku biti ni liječnici, ne mogu biti niti policajci, ni vatrogasci, ni drugi niz djelatnosti i zanimanja koje su, da tako kažemo, svaki dan izloženi ovoj pandemiji, ali jedan dio definitivno zaposlenika treba krenuti sa malim linearnim smanjivanjem plaće, ali, kažem, ponovno na ne toliki način da se definitivno uništi consumption, to jest osobna potrošnja. Imate li neki prijedlog konkretno kako bi to značilo, neki dio, koji dio? Pa rekao sam da oni zaposlenici koji rade određen dio poslova od kuće, dakle, svi bi zapravo trebali si smanjiti jedan dio osobnog prihoda, da li je to 10, 15 ili 20%, ali više od 20% definitivno osobno, kažem, ja ne bi smanjivao plaće nikom, i to opet na jedan ograničujući period, dakle, dok se točno ne prouče analizom koji je bio učinak na državni proračun. Dakle, gledajte, za ožujak, dakle, se vjerojatno neće dogoditi ništa, jer je bila pojačana potrošnja uslijed, da tako kažemo, i određene panike koje je zavladala, tako da su i trgovački lanci, isto tako i određeni drugi poslovno-trgovački subjekti imali veći prihod nego što je bio uobičajeni. Dakle, taj pravi efekt će se vidjeti u travnju i svibnju. I nakon travnja, dakle, kad završi travnja, kad završi ovaj dio Uskrsa, dakle, trebalo bi napraviti definitivnu analizu gdje mi, nažalost, iz oporbe možemo samo projicirati, jer ne baratamo, dakle, sa podacima, dakle, podaci su nama nedostupni, ali to se može bez problema, dakle, kroz poreznu upravu koja je formirana i koja je oformljena, dakle, kroz OIP može pratiti sve, dakle, mogu se vidjeti koji će biti pravi efekti, dakle, smanjivanja prihoda u državni proračun.
Kakav je stav SDP-a vezano uz potencijalne izmjene zakona o radu? Vidjeli smo zapravo da resorni ministar Aladrović uopće ne isključuje takvu mogućnost kojom bi se zapravo suspendirale neke odredbe zakona o radu dok traje ova korona kriza. Pa gledajte, ne može korona kriza biti sada, tako kažemo, okidač da se neke vrijednosti koje se tiču radnog zakonodavstva jednostavno prebrišu gumicom. Dakle, ako se već kreće u određenu, da tako kažemo, izmjenu zakona o radu, ovdje moraju definitivno biti uključeni sindikati, a sindikati su ti koji zajedno s udrugama poslodavaca moraju postići određen konsenzus da li će se i koja će se prava na neki način umanjiti. No kažem, ovakav, na ovaj način, kao što je krenula Vlada Republike Hrvatske, SDP je definitivno protiv. Dakle, ovo nije način konsenzusa, nije način dijaloga, nije način slanja, dakle, prijedloga u širu društvenu zajednicu, dakle, u javni prostor, dakle, da postoji dijalog između, dakle, ključnih stakeholdera ili dionika ili dionika koji su uključeni u taj proces, nego ovdje sam ja vidio jedan način, dakle, pokušaja kroz nekakve uredbe, dakle, nametnuti neka rješenja, to nije dobro. Dakle, to se ne radi u kriznim vremenima. Ima li vremena zapravo za takvo usuglašavanje ako je stvar toga da su ove mjere usmjerene na krizu? To isto pitanje zapravo vrijedi i za ovaj zahtjev da se sa dvije trećine u Saboru izglasavaju određene mjere. Mnogi će reći da na taj način bi zapravo vezali ruke operativnim tijelima i stožeru i vladi da donosi brze i nučne odluke. Ja ponavljam, dakle, ne nalazimo se sad u trenutku nuklearne eksplozije. Dakle, dva, tri dana ništa u životu građana Republike Hrvatske neće promijeniti, a 2-3 dana za demokraciju znači puno. A mi smo ovdje oni koji brane liberalnu demokraciju kao najvažniju tekovinu 20. i 21. stoljeća. Još jedna tema koja je zapravo na neki način potisnuta u drugi plan, a mislim da je izuzetno važna i da ju ne treba skrenuti oka s nje, a to je zapravo posljedice potresa u Zagrebu i vaša županija, Krapinsko-zagorska županija, teško je stradala. Kakva je situacija i kako ocjenjujete ove prve naznake, prvi draft prijedloga o obnovi Zagreba i Krapinsko-zagrebačke županije, zakonskog prijedloga? Krapinsko-zagorska županija, dakle posebno grad Donja Stubica, općina Gornja Stubica, Marija Bistrica, imaju preko 60 teško oštećenih stambenih objekata, dakle, gdje ljudi ne mogu stanovati, i još cijeli niz, da tako kažemo, preko 100 kuća i drugih stanova koje su oštećeni u potresu, da ne govorim čak i o gospodarskim zgradama. Naravno da vlada RH i ono što se od nje očekuje, isto što je napravila i vlada Zorana Milanovića, je to da donese jedan novi posebni zakon o sanaciji potresa i da većinu, kažem, vrlo veliku većinu obnove preuzme na sebe. Dakle, to bi bilo humano i to je razlog zbog čega postoji država. Dakle, država postoji i zbog elementarnih nezgoda, elementarnih nesreća. Dakle, tu je ona gdje onda mora jednostavno uskočiti, pomoći građanima u ovom trenutku da na najbezbolniji i na najjeftiniji način obnove svoje objekte. Kako u tom smislu gledate na prijedlog, zapravo na prvi draft tog prijedloga u kojem se kaže da će se država pobrinuti za statiku, za krovište, za zidove, ali da neće plaćati kompletno uređenje čitavih kuća, unutarnje uređenje, je li to prihvatljivo? Pa prvi dio je prihvatljiv, a u drugom dijelu bi trebalo napraviti malu ekstenziju, dakle napraviti nekakav visoki raubao, dakle ljudima, dakle staviti ofarbat, staviti pločice, a naravno da će se namještaj ljudi uređivati sami. Dakle, s tim prijedlogom bi ja osobno bio zadovoljan, kažem, ali trebalo bi napraviti unutra nekakav visoki raubao, dakle uključiti i određene sanitarne čvorove, isto tako i reći ću postavljanje nekog laminata ili postavljanje ili farbanje zidova. Dakle, to je bilo jednostavno u tom dijelu grubih radova prihvatljivo i to je bilo onda i prihvatljivo vjerojatno i za SDP da prihvati taj zakon u saborskoj raspravi. Već se dakle spominju i nekakve nesuglasice prije svega između grada Zagreba i Ministarstva graditeljstva oko toga u kojem bi se omjeru financirala ta obnova. Kakav je vaš stav o tome? Na koji način će se financirati obnova i u Krapinsko-zagorskoj županiji s obzirom da znamo da županije zapravo nemaju neka novaca. Velika sredstva? Da. Žalost, županije nemaju novaca, one su više kao transferni, ili ja ih u šali nazivam protočnim bojlerom.
pošto većinu prihoda dakle, dobivaju kroz decentralizirana sredstva i onda oni to prosljeđuju zdravstvenim ili školskim ustanovama. Što se tiče Krapinsko-zagorske županije, jedno je prihvatljivo da država u potpunosti dakle, preuzme trošak obnove, a isto tako možemo, ali jednim manjim dijelom, ovo što je grad Donja Stubica i općina Gornja Stubica napravila, otvorili jedan transakcijski račun kao gdje građani i tvrtke mogu uplaćivati određen dio financijskih sredstava kao pomoć potresu, ali bi država trebala biti ta koja bi preuzela kompletno plaćanje dakle, u području Krapinsko-zagorske županije, dok bi na području grada Zagreba, pošto grad Zagreb je dosta fiskalno jak, dakle dosta je porezno jak, trebalo bi malo i gradonačelnik promijeniti prioritete i jedan dio dakle, tih sredstava u dogovoru sa državom zajedno pokušati obnoviti središnji dio Zagreba, ali uz uvažavanje svih urbanističkih rješenja. Dakle, ne onako kako se radilo do sada, nego ipak planski. Još za kraj samo pitanje, kako je stanje sa koronavirusom u Krapinsko-zagorskoj županiji? Pa u Krapinsko-zagorskoj županiji je stanje više manje stabilno, osim grada Pregrade koji, nažalost, zbog dva slučaja, neću ih ovdje nije korektno spominjati, dakle dva, reći ću, poslovna subjekta koja imaju vrlo visoku ili vrlo potencijalno visoku razinu zaraženih je dosta, da reći ću, nastrala, tako da je skoro 50% ljudi koji su se testirali u Pregradi ujedno i pozitivno na koronavirus. Dakle, oni se svi zbrinjavaju u županijskoj bolnici u Zaboku, a u ostalim gradovima i općinama je situacija negdje kao što je u Hrvatskoj, dakle, je u više manje u prosjeku. To su jako loše brojke za Pregradu, 50% ste rekli. Da, 50% od ukupnog broja testiranih, kažem, a to vam je oko 30-ak ljudi koje sada već imaju dakle, simptome koronavirusa u gradu Pregradi. Tako da je Pregrada, što se tiče Krapinsko-zagorske županije, nažalost, trenutno još uvijek najizloženiji dio, te pozivamo, kao što ih poziva i stožer, da koriste dakle, ove elemente samoizolacije i da zapravo paze na sebe, na svoje ukućane. Mislim, to se moglo dogoditi svakom. To je stvarno ona stvar nesreće, čiste nesreće. Gospodine Hajdaš Dončić, hvala vam puno na gostovanju u Točki na tjedan. Hvala i vama.